1-2 akcija, to je taj life i nalazimo se u Inđiji u Marija Partalu. Da vidimo gdje je Milosava tajkunka, šta radi i čime se bavi. Evo vidite, Milosava se navukla na tajkunski life. Milosava, kako je biti tajkunka recimo? Kako se osjećaš i to? To je klasična tajkunka, vidite kako živi kao kraljica. Tako da sada ćemo nešto da pojedemo. Gledamo gdje je taj mali. S druge strane puta imamo, evo kao što je sad ovdje ova zgrada. To imamo još hektar i nešto. I evo vidite šta će Milosava sada jede. Naravno ja pošto postim jedem lignje i sada Milosava će da popije jednu flašu vina od 470 eura. Kako se osjećaš Milosava? Kao da se udala za princa od Monaka. Živi kao kraljica. I evo ga moj verni prijatelj Dušan Inđić. Momak koji je uvijek bio bogat i galantan. Moj vozač. Imam vozača poslanik koji je bio 2 mandata poslanik, ovo nema negdje. Tako da Milosava, šta ti kažem? On je bio